Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić-Coha i gledate vijesti mreže TV. Dan opće bolnice Karlovac obilježen je predajom na uporabu novog odjela objedinjene internističke dijagnostike. Do sada su se pregledi obavljali na 4 lokacije, a ovom investicijom vrijedno 1.300.000 kuna. Sve će se raditi na jednom mjestu u bolnici na Švarči. Ova opća bolnica danas je suvremeno uređena i jedna je od uspješnijih u Hrvatskoj, a počelo je još 1846. godine kada je Karlovčanin dobrotvor Nikola Šebetić darovao zemljište te je izgrađena prva zgrada bolnice sa 60 kreveta. Upućujući čestitke u povodu dana opće bolnice Karlovac, ministar zdravstva Republike Hrvatske dr. Milan Kujundžić je istaknuo kako će nova internistička dijagnostika unaprijediti zdravstvenu zaštitu pacijenata cijelog karlovačkog područja. To je neophodno bilo kojoj bolnici, a poglavito općoj bolnici, jer bolesti koje se postavljaju dijagnoza endoskopijom, poglavito kad je riječ o karcinomu želuca, debeloga crijeva i pluća, zapravo ovdje imaju dijagnostički temelj. I drago mi je da to sada imamo sve objedinjeno u Karlovcu na jednom mjestu. Sigurnost liječenja, osim opremljenosti, jamči u općoj bolnici Karlovac prvenstveno visokostručno medicinsko osoblje. Internistička dijagnostika obavljala se na 4 lokacije. Novi objedinjeni odjel sada omogućuje vrhunski standard liječenja. Dolaskom novih specijalista i užih specijalista u zadnjih nekoliko godina postavila se jedna ideja da bi se taj prostor objedinio i ofunkcionalio. Znači kako bi se u jednom prostoru mogli raditi 4 različite pretrage, znači rektoskopija, kolonoskopija, gastroskopija i fibrobronhoskopija. Prema novim smjernicama takve neugodne pretrage se rade uz pomoć opće anestezije, gdje se osoba nakon opće anestezije još mora pola sata, sat, dva dobiti kako bi se dobio ili ako se radi kakav manji zahvat. Tu su potrebe skrbi, znači i monitoriranja i nadzora sestre, kakve terapije i analgezije, gdje smo mi u ovakvom jednom prostoru dali intimu pacijentu koji se nakon takvog zahvata moraš malo dobiti, okrijepiti i nakon toga da bi mogao napustiti ustanovu. Kako je rekao na svečanoj sjednici stručnog vijeća bolnice karlovački župan Damir Jelić, sve je počelo zapravo nesebičnim dobročinstvom Karlovčanina Nikole Šebetića, te je 1846. u naselju Dubovac napravljena prva zgrada sa 60 bolničkih kreveta. Gospodin Šebetić je iz svog srca nešto dao, a to je ono što uz sve znanstveno utemeljenje, sve vaše stručne kvalifikacije koje imate, ipak nikada ni ne izostaje u vašem poslu, to je taj dio emocije. Jer teško je između humanističkog opredjeljenja prema pacijentima koje traži punog čovjeka u tom raspetosti križa svakodnevnog posla koji uvlači se navika i držati napetost koja daje jedan tonus uspješnosti. Karlovačka opća bolnica ima 900 djelatnika, liječnika, medicinskih sestara i ostalog stručnog osoblja. U protekloj godini najveći njezini realizirani projekti su uređenje prostora dnevnih bolnica i dnevnih kirurgija vrijedni 35 milijuna kuna. U posljednje vrijeme na području Bjelovarsko-bilogorske županije bilježe se dobri podaci. Rastu investicije, plaće, manje nezaposlenih, a više zaposlenih. No, kao i u drugim dijelovima Hrvatske, tako i u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, nedostaje kvalitetne radne snage. Na području Bjelovarsko-bilogorske županije 2017. godine zaposleno je 660 osoba više nego godinu ranije. Rasli su prihodi poduzetnika, investicije se broje u milijunima eura, a radnicima su porasle i plaće. Za 2018. godinu isto tako ti podaci će biti još značajniji iz razloga što jednostavno smo našli situaciju u poduzetništvu da bi morali očuvati ljude i tu smo manje više svi koji smo brinuli o ljudima i tvrtkama nastojali povećati plaće da bi ljudi bili se ipak što više tu ostali u Hrvatskoj, radili u Hrvatskoj. A takvih je sve manje. Barem što se tiče kvalitetne radne snage. Poslodavci se doslovno bore za svakoga tko zna raditi, no pitanje je koliko će se još dugo moći naći takvih radnika, te za koju će oni plaću pristati raditi. Tu imamo sada diskutabilno od tog broja nezaposlenih, što je sposobno raditi i koliko će moći dalje raditi i
kvalifikacijski i po starosnoj strukturi. Iako se bilježi nedostatak kvalitetne radne snage na tržištu rada, poduzetnici investiraju i šire poslovanje. Imamo rast investicija za 46,3%, to je cirka 60 milijuna kuna. Te investicije bi u svakom slučaju bile još i jače, jer ove investicije koje mi imamo tu, manje više govorimo o našim tvrtkama koje su tu već ranije, od ranije funkcionirale, radile, stvarale i na neki način to gospodarstvo, barem što se tiče grada Bjelovara, osim mesne industrije i jednog dijela metala se očuvalo. Situacija je slična i u obrtništvu. Bilježi se, naime, porast novo otvorenih obrta, a kvalitetnih radnika na tržištu rada baš i nema previše. I oni koji su duže vremena tražili posao u Hrvatskoj, danas rade ili u Njemačkoj ili u Irskoj. Vratit će se ti koji pokušavaju, nije med i mlijeko ni u Njemačkoj ni u Irskoj ni u kud već naši odlaze, ako se budu imali kome vratiti. Radnika zadržati može jedino dobra plaća i uvjeti rada. Troškovi života sve su veći, a plaće stagniraju ili zanemarivo rastu. Sve dok se to ne promijeni, radnici će, čini se, i dalje pakirati torbe i odlaziti u strane zemlje trbuhom za kruhom. Sisačko gospodarenje otpadom započelo je s čipiranjem posuda za miješani komunalni otpad. Sukladno uredbi o gospodarenju komunalnim otpadom, uz čipiranje posuda dijele se i vrećice za sortiranje korisnog otpada i to za korisnike koji stanuju u kućama na području naselja Zeleni Brijeg. Čipiranjem posuda za miješani komunalni otpad i podjelom plavih i žutih vrećica za razvrstavanje korisnog otpada želi se razviti svijest građana o važnosti razvrstavanja otpada. Sisačko naselje Zeleni Brijeg odabrano je za provedbu pilot projekta. Podijeljeno vreća i čipirno kanti je negdje oko 1200 korisnika, ostalo je tih još nekih 400. Evo, nadamo se da do kraja tjedna će to biti sve gotovo. Istodobno s čipiranjem posuda korisnicima koji stanuju u kućama dijele se vrećice za korisni otpad. Dobro, ma vidim šta ljudi rade. Dobro je. Svako domaćinstvo dobiva 10 plavih vrećica za papir i karton i 10 žutih vrećica za staklo, plastiku, metal i višeslojnu ambalažu. Samim sortiranjem u vreće plave i žute korisnog otpada će se smanjiti količina otpada u posudama za miješani komunalni otpad i s time bi trebao biti manji broj odvoza mjesečno, što znači, nadamo se, manje računija. Čipirane kante omogućit će i određivanje točnog vremena i broja pražnjenja, odnosno suvremeniju i kvalitetniju uslugu. Pilot projekat s kojim smo započeli sastavni je dio izgradnje potrebne infrastrukture za učinkovito gospodarenje otpadom. Od pilot projekta očekujem, vjerujem da će biti uspješan, da ćemo ga proširiti na ostatak grada, odnosno na cijelo područje na kojem tvrtka gospodarenja otpadom Sisak d.o.o. sakuplja i odvozi otpad. Razvrstavanjem u vrećice već na kućnom pragu želi se i umanjiti ukupna količina otpada koja završi na odlagalištu. Sav onaj prikupljeni otpad koji su građani revno odvajali dolazi ovdje na odlagalište Goričica, centralno sisačko odlagalište otpada, gdje dolazi u sortirnicu, gdje se opet razdvaja i služi kao sirovina za nove proizvode. Cilj je smanjiti otpad koji se odlaže na odlagalište do 2020. godine za 50%. Mi smo trenutno na nekakvih 15%, a cilj nam je što je više moguće približiti se zadanim ciljevima. Prvi odvoz na ovaj način razvrstanog otpada sa Zelenog Brijega u središtu GOS-a pratili su danas u stvarnom vremenu i kamerama, a prikupljene količine otpada u tom sisačkom naselju na ovaj način da će smjernice za budućnost. Ukoliko se pokaže kao učinkoviti sustav, nastavljamo odmah na ostatak grada. Prognoze su da bismo u ljetu trebali završiti sa cijelim područjem. Čime bi se svim Sišćanima pružila mogućnost doprinosa zaštiti okoliša i ekološkoj budućnosti svoga grada. A iz Siska stiže i vijest kako je stožer za obranu rafinerije nafte Sisak izvijestio kako će sutra u srijedu 16. siječnja s početkom u 8 sati započeti s aktivnostima protiv odluke o zatvaranju rafinerije u Sisku. Okupljanje radnika bit će na parkiralištu Porte KB6 rafinerije nafte Sisak. Oglasilo se i predsjedništvo gradskog vijeća Siska, koje među ostalim traži da Vlada Republike Hrvatske kao dioničar s udjelom od 44% u vlasništvu nacionalne naftne kompanije
napravi pritisak preko hrvatskih članova uprave INE i stavi u mirovanje ili povuče odluku o prestanku prerade nafte u rafineriji Sisak. Delegacija Križevaca, predvođena gradonačelnikom Marijom Rajnom, posjetila je grad Novsku. Tijekom susreta predstavnicima Križevaca predstavljen je i novljanski projekt Poljoprivredno-edukacijskog centra, na čijem se pokretanju intenzivno radi. Upravo u realizaciji tog projekta Novska želi pomoć Križevačkog gospodarskog učilišta. Predstavnici Križevaca i Novske održali su zajednički bilateralni sastanak kojemu je domaćin bio gradonačelnik Novske Marin Piletić. Bila je to prigoda da se čelnici oba grada bolje upoznaju s projektima koji se realiziraju u obje sredine, te da razmijene iskustva na primjerima dobre prakse. S obzirom da su Križevci zaista jedan od manjih gradova lidera u nekakvim inovativnim rješenjima, htjeli smo čuti od gradonačelnika Rajna što to oni spremaju, kakvo je kod njih stanje. Jednako tako čuli su i oni za neke naše projekte. Jako mi je drago da smo danas vrlo konstruktivno razgovarali, da smo se dotakli niza područja. Ako već grad Križevci u nekim situacijama možda jesu inovativni, drago mi je da imam zaista priliku posvjedočiti kako je grad Novska jedno veliko gradilište, a mislim da sam čuo već iz više izvora najveće gradilište u županiji. Sigurno da ima prostora daljnjeg za napredak. Izazovi s kojima se susrećemo su vrlo slični u oba grada. Tijekom susreta u Novskoj predstavnicima Križevaca predstavljen je novljanski projekt Poljoprivredno-edukacijskog centra na čijem se pokretanju intenzivno radi. Upravo u realizaciji tog projekta Novska želi pomoć Križevačkog gospodarskog učilišta. Da u budućim nekakvim koracima tu suradnju intenziviramo, proširimo i čujemo što to Križevci kroz svoje gospodarsko učilište mogu našem poljoprivredno-edukacijskom centru u nastajanju ponuditi kao danas sutra partner ili kao možda i dakle mentor u svemu ovom što želimo raditi. Predstavnici Novske i Križevaca nazočili su ovom prigodom i sjednici Novljanskog odbora za međugradsku i međunarodnu suradnju, koji je predložio kontinuiranu razmjenu delegacija dva prijateljska grada kroz različite oblike suradnje, a sve kako bi se ta dva prijateljska grada više povezala na svim razinama. Politički 2018. godina završila je katastrofalno za građane i birače u Zagrebu i Hrvatskoj, i to upravo zahvaljujući koaliciji HDZ-a i Milana Bandića i njihovih partnera u Zagrebu, upozorio je zastupnik Gradske skupštine Renato Petek. Na konferenciji za novinare Petek je ukazao i na probleme političkih prebjega te pozdravio istragu USKOK-a o mogućoj korupciji. Zagreb je grad koji se ne razvija, već stagnira i propada, istaknuo je gradski zastupnik Renato Petek. Svi veći projekti realiziraju se sporo, netransparentno, ne ispunjavaju se obećanja, a i sve što se napravi obilježeno je korupcijom i nepotizmom, navodi Petek. Smatram da je sada već dokazano gradonačelnik Bandić najgori gradonačelnik u povijesti grada Zagreba. Znamo da vlada kontinuitetu toliko godina koliko ima i potvrđenih optužnica. Dotakao se i problema političkih prebjega, problema koji je značajno obilježio proteklu godinu. U 18. godini smo dotakli dno dna političke kulture, upravo zbog suradnje stranaka Milana Bandića i HDZ-a u gradu Zagrebu. Godina je politički završila katastrofalno. U gradskoj skupštini imamo preko 10% zastupnika koji su dobili povjerenje da budu oporbeni zastupnici Milanu Bandiću. Dakle, 5 zastupnika je u proteklih godinu i pol dana sveukupno prešlo u vladajuće. Pozdravio je i istragu USKOK-a o mogućoj korupciji, no ne vjeruje da će se time išta postići. Smatram da taj proces nije adekvatno vođen. Sve dok se tamo ne pozovu gospodin Ljuština, gospodin Kalinić, gospodin Miro Laco, gospodin Lovrić i gospodin Lušetić, koji su tijekom studenog i prosinca prošle godine komunicirali sa više oporbenih zastupnika, taj zapravo cijeli postupak
neće biti napravila na način vođen. Gradski zastupnik najavio je kako će i dalje nastaviti razotkrivati sve nepravilnosti u radu gradonačelnika, gradske uprave i poduzeća, te da će u ovoj godini fokus njegovog rada biti razotkrivanje tko je zapravo vladar grada. Slijedi pregled kratkih vijesti. Konstituiran je novi saziv Savjeta mladih Bjelovarsko-Bilogorske županije. Za predsjednika je izabran Kristijan Koščak, dok je njegovom zamjenicom imenovana Hana Kuharski. Pred njima je sada donošenje programa rada i plana aktivnosti koje će provoditi tijekom ove godine, a za koje je Bjelovarsko-Bilogorska županija u svom proračunu osigurala 130.000 kuna. Treba reći kako je Savjet mladih savjetodavno tijelo Bjelovarsko-Bilogorske županije osnovano s ciljem promicanja i zagovaranja prava, potreba i interesa mladih, a u okviru svog djelovanja bavi se i pitanjima značajnima za život mladih, te raspravlja o pitanjima iz djelokruga rada Županijske skupštine. Inače, Savjet mladih Bjelovarsko-Bilogorske županije ukupno ima 11 članova i 11 zamjenika članova, kojima mandat traje 3 godine. Na temelju odluke o osnivanju postrojbe civilne zaštite opće namjene grada Siska, pozivaju se građani Siska u dobi od 18 do 50 godina, dobrog psihofizičkog stanja da se dragovoljno priključe u gradsku postrojbu civilne zaštite opće namjene grada Siska. Pripadnici postrojbe sudjeluju u provođenju mjera civilne zaštite, sanacije terena, potpora u provođenju mjera edukacije, spašavanja, prve pomoći, zbrinjavanja ugroženog stanovništva te zaštite od poplava. Svim pripadnicima civilne zaštite grad Sisak osigurava zaštitnu odoru s pripadnim oznakama, a za vrijeme osposobljavanja i eventualnih intervencija osigurana je besplatna prehrana i prijevoz do mjesta osposobljavanja te osiguranje od nesretnog slučaja. Ukoliko se želite priključiti postrojbi, prijave se primaju do 1. veljače. Grad Popovača ove godine u svom proračunu za sufinanciranje javnih potreba u sportu predvidio 741.000 kuna. Taj novac raspodijelit će se sportskim klubovima s područja grada koji će se prijaviti na javni poziv koji je raspisala Popovačka zajednica sportskih udruga. Kako je navedeno u javnom pozivu, klubovi mogu prijaviti svoje potrebe prema propisanim kriterijima te s odgovarajućom dokumentacijom. Kojem će klubu i koliko novca u konačnici biti dodijeljeno prosudit će povjerenstvo za ocjenjivanje. Iz Popovačke zajednice sportskih udruga podsjećaju kako je rok za podnošenje prijava programa i projekata do 18. siječnja. Kućni ljubimci imaju posebno mjesto i ulogu u životu vlasnika. Gubitak kućnog ljubimca uvijek je bolan. Stoga se u Zagrebu intenzivno radi na groblju i krematoriju namijenjenom za kućne ljubimce, koje će se nalaziti u sklopu azila za životinje Dumovec. A groblje i krematori su predani od, izgrađeni od strane grada Zagreba. Imaju sitnih radova proljeće na samom vanjskom dijelu groblja, ali upravne zgrade i krematori su gotovi. Mi smo kao ustanova preuzeli upravljanje i sad nas čeka intenzivan rad kako bismo u najranije što je moguće u proljeće stavili u funkciju i u službu građanima i njihovim kućnim ljubimcima. Unazad nekoliko mjeseci vode se žestoke rasprave vezane za direktivu o autorskim pravima. Kako bi se razjasnile nejasnoće i približio sadržaj direktive, održana je panel rasprava pod nazivom Direktiva o autorskom pravu na jedinstvenom digitalnom tržištu Europske unije. Europski parlament 12. rujna 2018. usvojio je direktivu o autorskim pravima na zajedničkom digitalnom tržištu. Ova direktiva, koja se trenutno nalazi u fazi trijaloga između Europske komisije, Vijeća i Europskog parlamenta, izazvala je velik interes dionika na digitalnom tržištu. Osobito je u središtu članak 11 koji uređuje novo srodno pravo novinskih izdavača, na temelju kojeg bi oni trebali moći kontrolirati korištenje pisanih medijskih sadržaja na internetu. Problematičan je i članak 13 koji sadrži odredbe za premošćivanje takozvanog vrijednosnog jaza između onog što zarađuju internetske platforme za dijeljenje sadržaja i kreativne kulturne industrije. Ono što želim naglasiti je da od onog izvornog teksta direktive na koji su brojni imali primjedbe, gdje smo recimo samo na članak 13 imali 600 amandmana, do danas, do ovog teksta koji se priprema za trijalog 21. siječnja, se jako puno napravilo. Uzelo se u obzir zaista sve one primjedbe koje su i opravdano davali protivnici direktive i mislim da danas imamo zaista jedan dosta dobar tekst koji bi mogao biti izglasan u Europskom parlamentu i pred vijećem, u kojem će biti ostvaren balans između
nositelja prava, dakle kreativnih, kulturnih i medijskih industrija s jedne strane i internetskih platformi s druge strane. Hrvatska vlada je od početka rasprave čvrsto stajala na stajalištima da je ideja o donošenju direktive koja će zaštititi autore, izvođače, novinare i u digitalnom vremenu dobra. Mislim da je kroz pregovore da se uspjelo u tekstu osigurati da one neke dileme koje su postojale na početku vezano uz moguće ograničavanje sloboda, filtriranje, nekakve sankcije za krajnje korisnike, da je to sve otklonjeno. Sveučilište u Zagrebu organiziralo je panel raspravu na ovu temu kako bi javnost bila upoznata sa sadržajem direktive. Sveučilište se naročito brine za zaštitu autorskih prava jer većina naših znanstvenika, profesora su znanstvenici, moraju biti znanstvenici, oni stvaraju takve istraživačke rezultate koji se mogu zaštititi patentima i autorskim pravima i to nam je zato jako važno kako bi pokazali da Europa ide u pravom smjeru. Sve je, kažu, u uređivanju odnosa, a ne cenzuri. Direktiva će osigurati da oni koji stvaraju sadržaje dobe naknadu za korištenje tih sadržaja od strane drugih dionika. Kako prepoznati i kupiti pravi, odnosno prirodni med, a ne onaj patvoreni? Pitanje je koje već godinama muči potrošače. Odgovor im stiže od bjelovarskih pčelara koji poručuju: kupujte med od lokalnih pčelara ili onaj punjen u nacionalnu staklenku koja je garancija kvalitete i dokaz da je med proizveden na hrvatskim pčelinjacima. Bjelovarska tržnica mjesto je na koje možete kupiti većinom domaće proizvedeno voće i povrće. Porijeklo ne treba dokazivati. Naime, mjesta na kojima se prodaju takvi proizvodi posebno su označena certifikatima, no kupci se pitaju je li med koji se prodaje na štandovima uistinu domaći. Odgovor na to daje samo pakiranje meda, odnosno nacionalna staklenka koja je dokaz standarda kvalitete. Staklenka je drukčijeg oblika, na sebi ima jedan znak od Hrvatskog pčelarskog saveza, znači ona mora biti obilježena sukladno pravilniku, mora na sebi imati etiketu, mora imati dodatnu markicu Hrvatske poljoprivredne agencije koja je obilježena jedinstvenim brojem. Svaki taj broj znači da je med bio na analizi. Iz tog broja se vidi da je određeni, znači, pčelar, da je on proizvođač, da je to kvaliteta meda na kojem području su pčele bile na paši. Ne može svatko koristiti nacionalnu staklenku, dodaje Jantolek. Svaki pčelar, znači proizvođač meda, mora biti, znači, registriran, mora biti upisan u evidenciju, ažuriranu evidenciju pčelara i pčelinjaka. Po košnici pripada 30 kg meda. Znači, to je nekakav prosjek koji mi u nekoj godini ostvarimo, u nekoj ne. Znači, jedan srednji prosjek i prema tome možemo kupiti teglice i na osnovu toga možemo i određenu količinu meda prodavati. Iako med pakiran u nacionalnu staklenku pri stavljanju na tržište mora udovoljiti standardima kvalitete i biti propisno deklariran, mogućnost manipulacije i dalje postoji. Korisniku koji zloupotrijebi nacionalnu staklenku zabranit će se daljnja kupovina i upotreba staklenki na rok od 2 godine, a identitet će biti javno objavljen. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Hvala vam na pozornosti i ostanite s nama. Slijedi vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.